To je taj projekt, kako je djelovao? Dobro, idemo ispočetka. Kako je djelovao? Dobar dan, mi smo IPL novinarke Hrvatskog školskog sportskog saveza. Moje ime je Nika Bajić. Moje ime je Lucija Grdur i već dugi niz godina sudjelujemo u projektu Igram, pišem, lajkam. Što je taj projekt, kako izgleda sudjelovanje u tom projektu, što smo sve naučile, saznat ćete u idućih nekoliko minuta. Naš prvi susret sa IPL-om bio je 2016. godine. Ja sam bila 6. razred, ona je bila 5. I bile smo jako zbunjene, uplašene, nismo znali gdje će nas to odvesti. Naša prva mentorica bila je Ksenija Lekić, koja nas je uvela u sve to. Prvi događaj na kojem smo sudjelovali bilo je županijsko natjecanje u futsalu za muške. I bilo je za osnovne škole. Došle smo tamo, uzele smo mobitele u ruke jer se tad još nismo koristile fotoaparatima. Te smo krenuli slikati fotografije iz igre, fotografije momčadi, sve što nam je naša mentorica tad govorila. I na kraju svega smo trebali napisati jedno izvješće o tome kako je bilo taj dan, odnosno što se događalo, tko je pobjedio i tako dalje. Tako je izgledalo naše prvo natjecanje koje smo sudjelovali, natjecanje koje smo prvi put medijski popratile. Usporedbi s onim što danas radimo, to je bilo jako zanimljivo i mislim da smo puno napredovali od tada jer je ipak prošlo dosta godina od toga. Osim toga, sudjelovali smo i na državnim prvenstvima iz badmintona koja su se održavala u Zadru 2019. godine i u Poreču 2021. godine. Tamo smo također imali zadatak medijski popratiti na Instagram i Facebook stranici Saveza cijelo natjecanje. Imali smo zadatak svaki dan, cijeli dan fotografirati natjecanje, fotografirati igrače, intervjuirati te igrače. Vrlo često smo imali zadatak snimiti intervju s pobjednicima ili ako se nešto posebno zanimljivo dogodilo, također je naš zadatak bio da to isto tako popratimo. Svi ti poslovi, svi ti zadaci, fotografiranje, pisanje izvješća, objavljivanje storija, ništa nam to nije bilo naporno, te stvarno uživamo u tome i pronalazimo se u tome. Pronašle smo se od prvog dana, možda ne od prvog, tad smo još bile uplašene, ali već od drugog natjecanja jesmo. I jako smo zahvalne i svim našim mentoricama, isto tako i Ljiljani Gavranović, koja nas gurala je naprijed koliko je god mogla jer je vidjela potencijal u nama i hvala joj na tome. I naravno na svim natjecanjima, državnim, županijskim, uvijek imamo nekakve anegdote i lijepa sjećanja koja će nam uvijek baciti nekakvu nostalgiju. I to je jedan dio tih natjecanja što ta natjecanja čini posebnim. Od toga da krademo hranu i nosimo je po sobama zato što smo gladni u 2 ujutro, do sportaša koji postanu harmonikaši preko noći i puno još iskustava koja mislim da svatko treba iskusiti jer je stvarno zanimljivo. Tako je, jedan od naših najdražih situacija jest ta kada uđeš u hotel, dođeš na to natjecanje i odmah se nešto događa. Uđeš unutra, vidiš hrpu ljudi, svi su ovdje došli kao sportaši, a jedino ste vi došli kao novinari. I tu sad već dobivate svoje prve zadatke. Organizatori vas, kako bih to rekla, upoznaju sa time što ćete raditi ovih dana i preko dana radite sve što vam je zadano, dajete sve od sebe i na kraju krajeva to nije ništa naporno jer je to na kraju krajeva nešto što volite. I onda preko noći zapravo imate to slobodno vrijeme koje se trudite iskoristiti maksimalno i zapravo je to ono što to natjecanje čini posebnima. I eto, to je još jedan od razloga zašto nismo odustajale, zato što stvarno vrijedi. Iako nam je nekad naporno, iako je nekad možda to puno posla, stvarno vrijedi jer se takve uspomene ostanu zauvijek. I mislim da je to baš nešto najbogatije što možete dobiti iz ovog projekta. Istina.
Naime, ono što nas je još potaknulo je to što moramo razmišljati o faksu. Ja sam dobro 3. godina srednje škole, ona je 2. Ali već sad moram razmišljati i tjeraju vas prvog dana da razmišljate šta ćete dalje. A ta sva natjecanja su me potaknula da razmišljam u smjeru novinarstva, komunikologije, odnosa s javnošću, s čime se mislim nastaviti i baviti dalje u životu, baš zahvaljujući ovom projektu. Tako da to je još jedan plus koji ovaj projekt definitivno nosi. Tako je, sudjelujući u ovom projektu ostvarujete nekakva nova iskustva, stečete nova znanja, upoznajete nove ljude, stvarate nova prijateljstva. Stvarno se može puno naučiti od organizatora natjecanja i mislim da je to stvarno nešto što vrijedi pokušati. I još nešto što je nas jako zbližilo jest taj projekt. Puno smo saznali jedna o drugoj, puno smo saznali sami o sebi. I osim što taj posao radite, taj posao morate i osjećati, tako i mi osjetimo to novinarstvo, osjetimo sport i to je stvarno nešto što nas gura dalje. Zato vas mi pozivamo da kao i mi se prijavite na novinarski kamp, napišete članak ili izvješće, znači dajte sve od sebe, napišite najbolje što znate. I nemojte se bojati da neće biti dobro jer ono najbolje ćete tek naučiti. Ako vas zanima, prijavite se, pišite i evo, mi se nadamo da se vidimo zajedno s vama u Poreču. Tako je. Hvala vam na gledanju, to bi bilo sve od nas. Prijavite se. Vidimo se. Bok! Jedno bi bilo da ubacimo one blooperse na kraju. Da, pa hoće, pa ovo ima super. Ovdje ima super materijala. Šta sam kao? Ovo kažem što sam mislila. Ajde, znači kreneš. Popratimo. Ne. Ja šta sad mogla pa gubim samo pouzdanje s lošim rečenicom. Znači, i cijeli taj, svi, čekaj, znači sad si rekla za informiranje, okej. Dobro, uzet ćemo pauzu. Mislim, super je, ali meni...